Bog, dragi moji, jeste li spremni za priču? Nekada davno, u dalekom kraljevstvu, rodila se prekrasna princeza po imenu Trnoružica. Njezini roditelji, kralj i kraljica, priredili su veliku zabavu. Pozvali su sve dobre vile da blagoslove svoju kćer. Jedna joj je dala ljepotu, druga dobrotu, a treća mudrost. Ali odjednom se pojavila zla vila, ljuta što nije bila pozvana, i bacila strašnu kletvu. Na svoj 16. rođendan princeza će se ubosti na vreteno i umrijeti. Srećom, dobra vila uspjela je razbiti kletvu. Trnoružica neće umrijeti, već će pasti u dubok san iz kojeg ju je mogao probuditi samo poljubac prave ljubavi. Na svoj 16. rođendan znatiželjna princeza pronašla je staro vreteno, ubosti se i zaspala. Cijeli dvorac je zaspao, a oko njega je izrasla gusta šuma trnja. 100 godina kasnije, hrabri princ probio se kroz trnje i poljupcem probudio Trnoružicu. Svi su se probudili i živjeli sretno do kraja života. Hvala na gledanju, pretplatite se za još priča.